Nakon jutrošnjeg incidenta u kojem je prema pisanju nekih medija došlo do fizičkog obračuna između predsjednika gradskog odbora SDS-a Prijedor i poslanika u Narodnoj skupštini Milana Tubina i Zorana Predojevića, predsjednika boračke organizacije grada Prijedora, oglasio se Tubin. Danas je čovjek izmislio to da sam došao u njegovu kancelariju i da sam ga pleskao. Ja jesam bio sa njim u kancelariji, bili smo sami i pokušao je da me udari. Današnji incident je, kako je Tubin naglasio, posljedica jučerašnje skupštine na kojoj je odbornik SDS-a Slavko Švraka bio suzdržan prilikom glasanja na skupštinskom zasjedanju lokalnog parlamenta o inicijativi za osnivanje opštine Kozarac. Tubin dodaje da je otišao u zgradu predsjedništva boračke organizacije u namjeri da traži od Predojevića da se boračka organizacija ogradi od suzdržanog glasanja odbornika SDS-a Slavka Švrake. Ja nemam ništa protiv Kozarca, nemam ništa protiv naših sugrađana, bilo koje vjeroispovijesti, ali nikad neću dozvoliti cijepanje grada Prijedora na takav način da grad Prijedor izgubi dio sebe. Dodao je da Predojević zastupa interese DNS-a i Marka Pavića, te da to ne bi smio kao predsjednik boračke organizacije da radi. Nakon što je saslušan u prostorijama policijske uprave Prijedor, Zoran Predojević je rekao da je bilo fizičkog obračuna, ali da će detaljne informacije saopštiti sutra nakon sjednice predsjedništva boračke organizacije. Ali ćemo sutra u 6 časova imati predsjedništvo boračke organizacije grada Prijedora, gdje ćemo zauzeti određene stavove i određene korake kako i na koji način da se boračka organizacija ponaša. Iz policijske uprave Prijedor potvrđeno je da su zaprimili dojavu o incidentu u 11:35, nakon čega su policijski službenici izašli na lice mjesta te postupili po prijavi i u službenim prostorima policijske uprave Prijedor saslušali navedena lica. Nakon dokumentovanja i kompletiranja predmeta Osnovnom sudu u Prijedoru protiv lica MT bit će dostavljen zahtjev za pokretanje prekršajnog postupka zbog počinjenog prekršaja tuča i fizički napad i vrijeđanje po Zakonu o javnom redu i miru.